Prije nego što uložimo današnjih 100 dolara, samo ću vas podsjetiti noćas dok ste vi spavali nekoliko videa je objavljeno na kanalu, a YouTube vam nije poslao obavez. Tako da obavezno kasnije malo pogledajte šta to još ima na kanalu, a na www.kriptoteme.io na našem portalu ima dosta novih članaka, tako da slobodno zapratite. A mi smo na pola puta, hvala vam svima što pratite od prvog dana ovu rubriku DCA svaki petak, rekli smo 52 epizodice epizode 5200 dolara danas smo u 26 što znači 2600 dolara Ukupno sa današnjim danom biti će moj ulog u kriptovalute, oko 150 dolara smo za sada u minusu i to je dobro i da Bog da bili još neko vrijeme da imamo po povoljnim cijenama bolje situacije za ulazak. Ovdje u ovoj rubrici ne petljam puno po nekim šitarama, ne petljam puno po nekim visokorizičnim projektima, moj cilj je ovdje uhvatiti puta 2 do puta 3 u idućem bulu i biti ću zadovoljan s time, dosta se pokrivam sa Bitcoinom, računam neki ljudi su dobro rekli, pa brate, ako ti je cilj x2, zašto ne stavljaš samo na Bitcoin? Međutim, meni je cilj s Bitcoinom napraviti ta x2 i vjerujem da će tada Bitcoin biti okidač, da mi ovi drugi projekti možda naprave puta 2, puta 2 i po, puta 3, tako da bi onda moj ukupan cilj ovdje bio i, puta 2 i do puta 3 ukupno da napravim i to bi bilo super u idućem bulu. Međutim, da puno ne duljimo, ovu rubriku radimo preko mjenjašnice Bybit, Mjenjačnica šesta po snazi u svijetu, šesta po veličini u svijetu, tako da svakako ako nemate nalog na mjenjašnici Bybit, slobodno možete napraviti i ovdje imaju novu rubriku za sve u Europi. kliknete na finance, kliknete na card i možete zatražiti da vam pošalju Bit karticu debitnu karticu dođe vam kao i bilo koja druga kripto kartica možete plaćati bilo gdje u svijetu sa kriptovalutama znači vrhunska stvar tako da dobili su licencu od Europe kreću i eto mi u Europi imamo čas da to prvi naručimo čisto da znate idemo baciti oko samo na stanje 2478 imamo u ovom trenutku 2478. 2000... 480, tako je, znači 120 smo dolje otprilike u minusu. Bitcoina imamo najviše, onda ide XLM, Cardano, Phantom pa ostali. Idemo odmah na trade, spot, spot trading. E prije ovoga, prije ovoga, zaista volio bi od srca, jako puno se priča o gaming projektima. U posljednje vrijeme mi smo neki i načeli u nekim videima tamo za članove kanala i tako dalje. Volio bi da mi napišete od srca koji je po vama dobar gaming projekt i koji gaming projekt bi trebalo istražiti, koji gaming projekt treba ići na radar svima? da vidimo što se sprema, što to rade i što bi to moglo eksplodirati u idućem bulu. Napišite mi dolje u komentar slobodno koji je to gaming projekt u koji vi vjerujete. Mi idemo počet, idemo počet trošiti lovu, naravno odmah prvi, prvi u kost. Ko će drugi biti prvi nego, nego Bitcoin? Bitcoin je danas na 29.000 i nešto i danas ćemo taj isti Bitcoin ispoštovati sa čak 40 dolara, 40% od moje prve kupovina je otišlo na Bitcoin. Odmah idemo dalje, XLM će biti moja iduća kupovina, XLM trenutno na 0.14 otprilike tu negdje, stavit ćemo 10 dolara u XLM, buy XLM, buy XLM, to je prošlo, idemo odmah treća, treća kupovina će biti ADA Cardano, znači idemo, ADA Cardano na 0.29 Stvarno, po, po meni, po, po mojoj osobnoj procjeni, znači jedna dobra prilika. Dobra prilika, znači kupujemo kardano. Uh, e sada jedna kupovina koja će biti čak 30. 30 dolara će ići u ovaj. Danas ću se u jednom od videa baviti sa ovim projektom pa ću vam malo i više približiti o čemu se tu radi, e, vjerojatno i u live streamu, večeras u, večeras u 9.15 imamo live stream, tako da nam se pridružite ako ste član kanala, slobodno za članove kanale, live stream, zajedno istražujemo projekte, vi postavljate pitanja, skupa analiziramo, pričamo, komuniciramo, kopamo po kripto svemiru, tako da nam se pridružite, ali biti će govora o APE-u. Znači, Uh, znači, Yuga Labs, koja stoji iza uh, Ape Coina, oni zapošljavaju, agresivno zapošljavaju, dvije pozicije nude, jedna pozicija preko 200 i nešto tisuća dolara godišnja plaća, ova druga je oko 180 tisuća dolara, znači, odčepili su fond, odčepili su budžet za zapošljavanja spremaju neke velike stvari za bull i rekao sam, ajde, u ovome ovdje DCA, danas ćemo dodati čak 30 dolara Ape Coina. I po dobroj cijeni čak 1.80 bio je na 20 i nešto, e, mislim da je ovo sve super, super, za mene osobno super e, prilika za ulazak, tako da stavljam 30 dolara u APE, taj order mi je prošao, idemo potrošiti još, još 10 dolara, znači ovih 10 ide u Phantom. 0.23 znači ludilo, ludilo cijena, ali kažem samo moje, moje vlastito mišljenje, moje osobno mišljenje i ništa, ništa više od toga. E, potrošili smo sve, idemo pogledati samo trenutno sada top 5 koji su mi najjači što držim. Bitcoin, XLM, ADA, Phantom i evo Algo je, Algo je tu i onda dalje idemo, idemo redom. Evo Ape se sada tu malo popeo sa ovom kupovinom. Tako da, osobno mogu vam reći, osobno da sam jako zadovoljan kako sada stvari ovdje izgledaju, eto imao sam sreće ovih pola pola priče da je prošlo ovako, da nismo upali u neki rani bull i nadam se da će još ovako neko vrijeme potrajati. Prije nego što odete, samo da vam kažem u opisu videa čeka vas link za napraviti nalog na Bybitu. Ovdje su vam videa koja vjerojatno niste pogledali www.kriptoteme.io članci koje još niste pročitali. Dajte jedan jedini like i napišite mi u komentar ovog videa na koji gaming projekt trebam obratiti pozornost. Hvala vam lijepo.